Danas ću vam znači pokazati kako sami sebi da ispolirate farove na autu. Šta vam je sve potrebno? Potrebno vam je znači vodobrusni šmirkl. Zavisi koliko su farovi zamagljeni. Najbolje uzmete 1500, 2000 i 2500. Sljedeće što nam je potrebno. Jedna šprica. Razređena voda sa deterđentom, može. Onda su vam potrebne dvije spužvice. Jednu za grubu pastu, jednu za finu pastu. Ako nemate polirku, možete uzeti akubušilicu ili možete ručno da truljate. Ovo nije obavezno, ali ako imate dobro dođe. Poslije poliranja zaštita za farove 6 mjeseci. I naravno polir paste. Ne. Sada ćemo krenuti sa šmirlanjem. Znači prvo što uradite je zaštitite okolo farova. Sljedeće što nam treba znači je šprica i vodobrusni šmirkl 1000. Prošpricate dobro. Špricnete ovdje. I šmirglate u jednom smjeru. Špricate opet. Znači sljedeći šmirkl 1500. Pokretajmo gore dole. Kad ste završili sa 1500, onda uzmate 2000 i nastavljate. Pokretajmo lijevo desno. I završni šmirkl fini je 2500. Posušite dobro fare. Znači sljedeće je radnica s Onaxovom Cutmax pastom. Farove, dobro se pokazala za farove. Stavite na spužvicu, pastu natapšite po faru i krenite. Poslije toga prebrišajte pastu sa fara. Poslije kut maksa, znači uzmite finu